Samobor je u Dubrovniku slavio rezultatom 83:78, a i ovaj put je najučinkovitiji u Dubrovačkoj momčadi bio Ivan Vodopija, koji je postigao 25 koševa, 9 asistencija i 3 skoka. Znam očigledno da smo upali u neku krizu, ne samo rezultata, već i same igre, što se vidi očito u porazima. Ovo je već treća utakmica u nizu u kojoj zaostajemo preko 20 poena razlike u nekom dijelu utakmice, onda se pokušavamo nešto vratiti, sustignemo, međutim, definitivno da nam pristup od početka utakmice nije pravi i mislim da ćemo to morati mijenjati ako želimo ikoga pobijediti do kraja sezone. Dubrovniku je ovo 7. uzastopni poraz, a zanimalo nas je kako trenutna situacija psihički utječe na igrače. Pa sigurno da je demoralizirajuće, jel, teško je i trenirati, natjerati sebe, motivirati. Međutim, ništa, moramo se skupiti, dignuti glave i upisati što prije tu pobjedu. Dubrovniku je cilj bio ulazak u ligu za prvaka, to jest doigravanje za prvaka lige, a uoči 15. kola nalazi se na 3. mjestu dna, to jest 10. u poretku 12 momčadi. Pa tako je, na početku sezone smo definitivno ciljali, jeli, taj play-off, ponoviti prošlogodišnji uspjeh koji smo bili 4. Međutim, jeli, bilo je tu i nekih objektivnih okolnosti, jeli, povrijedio nam se Nikola Došen, to nas je dosta poremetilo, ispali smo iz neke forme, tako da eto, sada nam preostaje borba za ostanak što svi vjerujemo i nadamo se da ćemo ostvariti. U 15. kolu Dubrovnik će gostovati kod košarkaškog kluba Bosko, koji je na drugom mjestu na samo 4 boda za ostatka od vodećih Jazina, koji imaju 27 osvojenih bodova. Dubrovnik je uoči nove utakmice na 3 boda više od posljednjeg Zapruđa.